Nakon održanog 6. plenarnog zasjedanja Međunarodnog parlamenta za toleranciju i mir, koji je okupio parlamentarce iz 36 država svijeta, predsjednika Globalnog savjeta za mir i toleranciju, predsjednika Interparlamentarne unije, predsjednika Kongresa Gvatemale, predsjednicu Međunarodnog parlamenta za mir i toleranciju i predsjednicu Generalne skupštine Globalnog savjeta za mir i toleranciju, predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić i predsjednik Globalnog savjeta za toleranciju i mir Ahmed Mohamed Al-Džarvan posadili su stablo masline ispred zgrade Crnogorskog parlamenta. Predsjednik Bečić je, obraćajući se prisutnima, kazao da stablo masline predstavlja simbol vječnog prijateljstva između Crne Gore i zemalja učesnica zasjedanja, te da su iz Crnogorskog parlamenta u svijet poslate poruke neophodnosti dugotrajnog mira i tolerancije. Bečić je tom prilikom saopštio da će Crna Gora i Skupština Crne Gore predstavljati partnera za promovisanje i njegovanje svih vrijednosti na kojima počiva Globalni savjet za toleranciju i mir. Predsjednik Globalnog savjeta za toleranciju i mir Ahmed Mohamed Al-Džarvan je saopštio da se tokom posjete našoj zemlji uvjerio u gostoprimivost i miroljubivost crnogorskog naroda, te da će utiske o Crnoj Gori kao takvoj širiti dalje u svijet. Predsjednik Al-Džarvan je poručio da će stablo masline, koje je posađeno ispred zgrade Crnogorskog parlamenta, sa godinama rasti, baš kao što će rasti i prijateljstvo između Crne Gore i zemalja ovogodišnjeg zasjedanja.